Pozdrav, danas slikamo pastelama. Za današnji sat pripremite pastele, ili kako ih još nazivamo, masne boje, te hrapavi papir na kojem ćete slikati. Zaustavite video i pripremite se za rad. Kako slikamo pastelama? Pastelama možemo crtati i slikati. Najčešće imaju oblik štapića. U školi upotrebljavamo uljane pastele kojima jak pritisak u podlogu daje jarku, intenzivnu boju. Pastele se miješaju nanošenjem jednog sloja na drugi, a slojevi se mogu i grepsti vrhom kista. Gotovu sliku treba poprskati učvršćivačem ili lakom za kosu kako se boja ne bi skidala s podloge. Na podlogu nanosimo boju, ako želimo svjetliji ton, boju nanosimo jedan puta, a tamniji ton postižemo slikanjem u više slojeva. Također, boje možemo miješati prelazeći jednom preko druge. Ne zaboravi, pastelu jače pritisni o podlogu. Pravilna i nepravilna izmjena varijacija nekog predmeta, oblika, boje ili zvuka zove se ritam. Primijetite ritam na uzorcima. Također, ponavljati se mogu glazbeni tonovi, nizovi brojeva, a promjene su vidljive i u danima i noćima, tjednima, mjesecima. Promotri. Kako se ostvaruje ritam na prikazanoj fotografiji? Ritam se ostvaruje ponavljanjem motiva. Gdje još u prirodi možemo uočiti određeni ritam? Ritam stvaraju naši koraci, disanje, udisaj, izdisaj, izmjena godišnjih doba, nizovi stabala, stupovi ili prozori na zgradama. Pronađite ritam u prostoriji u kojoj upravo boravite. U likovnoj umjetnosti ornament je pojedinačni motiv koji služi kao ukras. Sistem ornamenata na jednom objektu kao cjelini naziva se dekoracija motiva. Pogledajte ornamente u tradicijskom vezu i uočite ritam. Danas ćemo naslikati ornament slikajući pastelama. Odabrat ćete ornamente prema promatranju narodne nošnje, a možete i zamisliti svoj ornament prema ideji promatranih primjera. Zaustavite video, svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je naslikati ornament slikajući pastelama. Ponovimo što je ritam, a što ornament. Pravilna i nepravilna izmjena varijacija nekog predmeta, oblika, boje ili zvuka zove se ritam. U likovnoj umjetnosti ornament je pojedinačni motiv koji služi kao ukras. Gdje je na vašim radovima uočljiv ornament? Usporedimo i opišimo razlike između pojedinih radova. Jeste li zadovoljni svojim radom? Kako se ostvaruje ritam na prikazanoj fotografiji? Promotri i uoči ritam. Ritam se ostvaruje ponavljanjem motiva. Hvala na pozornosti i pozdrav!